Dobar dan vam želim i dobrodošli na moj kanal. Yamaha aranžeri su tek izlaskom PSRS 770 i 970 modela dobili alat kojim se u Style Creatoru mogu uređivati pojedini elementi bubnjeva. To je konačno riješeno na odličan način, a kod Genosa i SX serije postoji pregledno sučelje s kojim je rad još ugodniji. Međutim, na ovakav način ne možemo obrađivati bubanj u songu. U klavijaturi ne postoji alat za to i općenito govoreći, obrađivanje MIDI fajlova unutar song kreatora je vrlo ograničeno i svodi se samo na osnovne funkcije. U nastavku videa ću objasniti kako možete obrađivati elemente bubnja na računalu. Sve promjene koje radite slušate na vašoj klavijaturi i tako imate potpunu kontrolu onoga što editirate. Koristit ću program XGWorks, a instalaciju i podešavanje možete vidjeti na gornjem linku. Ako do sada niste instalirali Yamahine USB MIDI drivere, podsjećam vas da i to morate učiniti. Oba linka se nalaze i u opisu videa. Klavijatura je uključena i spojena na računalo putem USB MIDI kabla. Pokrećem XGWorks i na svim kanalima mora biti aktivan Digital Workstation. To znači da je klavijatura pravilno spojena i da zvuk sada slušamo na njoj. Ovaj status se može mijenjati u sistemskim postavkama. Potrebno je provjeriti i postavke za MIDI u klavijaturi. Vi odaberite prvi preset All Parts. I za početak unosim pjesmu XGWorks, a da bi bolje pratili ono što se događa, otvorit ću mikser na klavijaturi. Pokrećem song i sada možete vidjeti kako blinkaju lampice na kanalima mikser. To je suština ovog posla. Sve što radim na računalu istovremeno slušam na klavijaturi i to s njenim izvornim zvukovima. XGWorks je vrlo stari program iz davne 2000. godine, ali je još uvijek odličan alat za obradu Yamahinih MIDI datoteka. Treba se malo priviknuti na komande i na sučelje i zato ću djelomično u videu posvetiti pažnju i na taj dio. Evo, upravo sam postavio markere i aktivirao sam opciju loop. Da vidimo kako izgleda sučelje bubnja. Otvorio sam prikaz za 10. kanal i kao što vidite, svaki element bubnja je označen sa jednim kružićem. U donjem dijelu prozora vidimo vrijednosti u ovom slučaju za velocity. Ako želimo značiti sve elemente bubnja, kliknut ću na lijevo polje. I onda mogu mijenjati njihove vrijednosti u donjem dijelu prozora. Isto tako selekciju mogu napraviti potezom miša i odabrati samo dio elemenata. Označit ću doboš koji se nalazi na E3 i malo ću povećati prikaz. Jednostavnim povlačenjem miša prema dolje, taj ću doboš smjestiti na poziciju D1. Ovaj doboš se nalazi na poziciji D1, broju 38.
i nastavit ću s njegovom obradom. Otvaram XG editor iz kojeg mogu pristupiti i obrađivati sve dijelove MIDI datoteke. Sada odlazim do kanala bubnja i otvara se pregledno sučelje iz kojega ću odabrati doboš D1. Podešavanje radim u realnom vremenu, a parametre mogu mijenjati na dva načina. Vizuelno ili brojčano. Kada bi sada napravili paralelu sa obradom ritma, ovo bi bilo analognu drame ditu koje koristimo u Style Creatoru. Bilo bi odlično kada bi Yamaha u klavijaturu ugradila jedan ovakav alat koji bi mogao djelovati na elemente bubnja, ali koji se nalaze u songu. No, bilo bi nerealno očekivati da će se to dogoditi sa update-om, pa evo, nadamo se da će neki Genos 2 imati ovu opciju. Kada sam zadovoljan sa obradom, sve promjene ću pohraniti preko ikone Insert XG parametar. Namjerno odabirem drugu traku da bi postupak bio pregledniji, ali treba znati da ove kontrole koje sam unio imaju učinak bez obzira gdje se nalaze. I kao što vidite u bloku 10, sada imam 5 nizova System Exclusive kontrola koji djeluju na tipku D1. Dakle, one mogu ostati i u drugoj traci, ali ću ih sada zbog preglednosti kopirati u 10. Gdje se i nalazi bubanj. Deseti blok sada mogu obrisati i da poslušamo kako to zvuči. Obratite pažnju na mikser klavijature. Kao što ste vidjeli na samom početku, se postavke resetiraju i odmah nakon toga se aktiviraju odgovarajući zvukovi. Zamrznuo sam sliku da bi bolje uočili vrijednosti koje se aktiviraju. Poslušajte i pogledajte još jedanput. Na samom početku MIDI fajla se nalaze mnogo podataka koji definiraju kako će svirati song. Ako oni nedostaju ili ako nisu pravilno upisani, događaju se greške s kojima ste se vjerojatno susretali, recimo da se ne čuje bubanj ili da na 10. kanalu umjesto bubnja svira piano. Ali ako želite biti sigurni da je s ovim sve u redu, predlažem da iskoristite program PSRUTI koji će sve obaviti umjesto vas. U njega jednostavno unesete MIDI datoteku i jednim klikom ga optimalizirate na Yamahin XG standard. Preporučam da ovu radnju napravite za svaki MIDI koji želite obrađivati i to prije nego što ga ubacite u XGWorks.
To bi bilo sve za ovo javljanje. Nadam se da vam je video bio zanimljiv i koristan, a ako imate dodatnih pitanja, slobodno ih postavite u komentare. U opisu potražite linkove koji su vezani uz temu i ako vam se video sviđa, usput kliknite i koji like. Vama to nije teško, a meni će biti pokazatelj što volite gledati na mom kanalu. Hvala vam na gledanju i do idućeg susreta primite pozdrave od Kaspera.